Dani kršćanske kulture od 28. ožujka do 7. travnja u Splitu, Dubrovniku i Šibeniku. 11 dana, 44 sadržaja, koncerti, izložbe, tribine, filmovi, knjige. Ulaz je slobodan. Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav. 5. godinu za redom počinju Dani kršćanske kulture. To je manifestacija koju organizira izdavačka kuća Verbum. Pozdravljam Petra Baltu i čestitam na ovim 5. danima. Dobar dan, hvala lijepo. Što će nas sve čekati, što ćemo sve moći vidjeti ove godine? Kao i svake godine za splitsku publiku, a naravno i onu u Dubrovniku i u Šibeniku, pripremili smo čitav niz događanja koje imaju veze sa kršćanskim osnovama europske civilizacije i naravno sa suvremenim starateljstvom vezanim za kršćansku inspiraciju. Počinjemo evo sa jednom izložbom umjetničkom, bit će naravno i čitav niz koncerata, predstavljanja različitih knjiga, zatim projekcija filmova, tribina na aktualnu temu, dakle različiti splet događanja za koje vjerujem da će svatko naći nešto što bi mu odgovaralo. Možemo li kazati da će nešto ipak posebno obilježiti ove dane? Naime, mislim da ste prigodno htjeli naglasiti da je ovo riječ o Pavlovoj godini. To je godina koju slavi cijelo kršćanstvo i mi smo se htjeli tome prilagoditi, odnosno dati naglasak na to, tako da jedna izložba koja je izvorno postavljena u Italiji, izložba koju je pokrenuo kulturni projekt Talijanske biskupske konferencije, sad je po prvi put postavljena i u Hrvatskoj, u Palači Milezi, u jednom vrlo reprezentativnom prostoru, izložba koja govori i o lokalitetima na kojima je Sveti Pavao živio, propovijedao, ali također govori i o njegovoj duhovnoj potki, počevši od onog čudesnog puta u Damas kad se dogodio susret sa živim Kristom, pa naravno sve ono što je nakon toga uslijedilo i što je promijenilo njegov život. Izložba je namijenjena kako svim onima koje zanima lik i djelo Svetog Pavla, ali također i svima onima koje doista zanima kršćanska kultura i njezini izvori. Ove godine Franjevci ima u svoj visoki jubilej, također će se moći zapaziti na danima kršćanske kulture. Da, mi imamo dva sadržaja vezano upravo za Svetog Franu, odnosno Franjevce. Jedan je predstavljanje zbornika Kačić, uglednog zbornika Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja, koji ćemo predstaviti također tijekom ovih dana kršćanske kulture, ali također imat ćemo i film među osnivačima redova, dakle jednom nizu filmova koji će biti na ovim danima kršćanske kulture, imat ćemo i poseban film o Svetom Franji upravo kao osnivaču Franjevaca. Što ćete još imati? Doista iz godine u godinu sve potrebniji u ovom gradu i gradovima u kojima se drugima održavaju i također da su poticaji onima možda koji se razmišljaju je li kršćanstvo kao osnova s kojom bi stvarali, dakle dali svoj doprinos kršćanskoj kulturi, da ih ovi dani kršćanske kulture potaknu na takav čin. I izdavačka kuća još čujem tvoj glas i vidim taj pogled što zove i sad. Pod nogama pjesak, a srce mi plamti ko buktinja. Korak je lagan i poletan sad, jer nosi me duha tvog oganj i žar. Još dalek je put, al bliži se pobjeda. Da uskrsnu on, ja svjedok sam živi, potvrđujem to. Dotaknu ga rukom, on pravi je čovjek i živi Bog. Zataji ga 3 put, al oprosti on i opra me krvlju sa lica svog. Još čujem taj glas što zove ko nekada. Ti si Petar stijena, na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju ja. Tebi dajem svu vlast, tebe slavit će puci u vijeke vjekova. Jer ti si Petar stijena, tebi predajem ključeve doma oca mog. A ti slijedi moj put i reci svima da s tobom je uskrsli živi Bog. Pred očima Rim, a u duši je mir koji dao si ti. Dok slijedim tvoj put, taj put to je znak vječne ljubavi. Ja ljubim do kraja ko što ljubio. Na križ sad idem ko spasitelj moj. Još čujem taj glas, od njega ja drhtim i sad.
stijeni sagradit ću crkvu svoju ja. Tebi dajem svu vlast, tebe slavit će puci u vijeke vjekova. Jer ti si Petar stijena, tebi predajem ključeve doma oca mog. A ti slijedi moj put i reci svima da s tobom je živi Bog. Jer u srcu mom i sada gori onaj sveti plan. Dakle, papinsku osobnu kapelicu i čovjeku koji je poznat i kao umjetnik, čovjeku koji je poznat i kao duhovni pisac i čovjeku koji spaja u svom radu i istočnu duhovnu tradiciju i umjetničku i zapadnu i koji je iz godine u godinu sve popularniji, čija se djela promatraju sa sve većom pozornosti. Evo, meni je drago da se on odazvao, da mu je bilo drago da bude dobitnik te nagrade i da će biti s nama ovdje na dodjeli te nagrade. Ona će se dogoditi prilikom zatvaranja manifestacije Dani kršćanske kulture, a tom prigodom bit će prikazani film Boje ljubavi koji upravo Verbum bili nemogući i nezamislivi. I zaključak na kraju, definitivno katolici jesu u medijima, jesu u kulturi. Pa čini mi se da Dani kršćanske kulture uspijevaju donekle probiti, zahvaljujući i medijskim pokroviteljima, tijekom ovih dana samih događanja uspijevamo donekle probiti jedan geto u kojem doista objektivno živimo. Možda je to i poticaj da se i van Dana kršćanske kulture prati rad kako izdavačkih kuća, te provenijencije, kako i umjetnika i drugih stvaratelja. Međutim, gledajući izvan konteksta Dana kršćanske kulture, čini mi se da je vrlo teško uopće da javnost sazna o tome, ako čovjek djeluje sa kršćanskim predznakom, da u javnost dođe informacija o njegovom stvarateljskom radu. To mi je žao, ali evo, ja se nadam da i ovi događaji koje organiziramo da će pomoći tome da se razbije, rekao bih, ta svojevrsna medijska blokada. Dani kršćanske kulture od 28. ožujka do 7. travnja u Splitu, Dubrovniku i Šibeniku. 11 dana, 44 sadržaja, koncerti, izložbe, tribine, filmovi, knjige. Ulaz je slobodan.